U dvorcu Fantabula Raza. Ukletoj princezi uskoro će biti 18 godina i kletva zle vještice neće je više moći sustići. Kraljevstvo će biti slobodno. Ha, to ti misliš? Dobrodošli na Crvenka pa TV. Pa tu je cijela estrada. Mačak u čizmama. A di su ribe? Snjeguljica. To su ti 7 patuljaka. Bliži se moja osveta. Kako me ona mislila ubosti u prst ovim tu? Valjda trebaš samo pritisnut. Aj, oj. Auč. Za mnom, patuljci! Da pače! A zašto svi spavaju? Za sve sam ja kriv. A moglo je biti puno gore. Teško. Moramo spasiti Jacka! Pusti me! Preostaje nam samo jedno. Slijepo me slijedite! Vi ste sirene. Kaj, mi te zgledamo kod cure. Mi smo ti sirenci. Vi papaline, fakat hoćete tam? Možda mi nemamo šanse, ali ćemo si ju dat. Ha, što li sad smjeraju ti kršljavci? Što je učinila Jacku? Ja sam Jack. Sad sam frigan. Jedan za sve! Pa onda svi! Sedmi patuljak. Uskoro u 3D.